Pred sami kraj latvijskog predsjedavanja Vijećem Europske unije postignut je dugo očekivani sporazum koji se odnosi na pravila roaminga kao i otvorenog pristupa internetu u državama članicama Europske unije od 15. srpnja 2017. Dogovor je postignut kompromisno u skladu s usvojenim izvješćem Europskog parlamenta o Europskom jedinstvenom tržištu elektroničkih komunikacija 2014. godine, kada smo poslali jasnu poruku da troškovi roaminga trebaju biti ukinuti s obzirom na česte pritužbe potrošača i na pretjerano visoke naknade, ali i na nejasne račune za korištenje mobitela u inozemstvu. Od travnja 2016. počinje prijelazno razdoblje u kojem će roaming biti 4 puta niži nego danas, a od 2017. cijena telefoniranja će biti jednaka kao i unutar Hrvatske, a postignut je i dogovor oko neutralnosti interneta. Ukidanje roaminga jedan je od važnih instrumenata za postizanje jedinstvenog unutarnjeg tržišta, ali i za postizanje kohezije. Naravno, takav potez za Hrvatsku je važan i zbog turizma, koji treba biti ispred profita telekomunikacijskih kompanija. Uostalom, turisti će više telefonirati, a država će naplatiti PDV. Digitalna ekonomija i jedinstveno tržište nisu pitanja budućnosti, nego sadašnjosti, istaknula je Šuica. Zato je potrebno ujednačiti pravila u svih 28 članica Europske unije, da bismo svi imali pristup digitalnim uslugama i tržištu po jednakim cijenama. Ne želimo različite modele i zakonske okvire, zato smo na brojnim sastancima i radnim skupinama pripremili dokumente o digitalnoj ekonomiji, a ukidanje roaminga je prvi od konkretnih rezultata od čega će profitirati naši građani. Dubravka Šuica i ovom je prigodom osobno podržala ukidanje roaminga, jer se, kako kaže, i na taj način šalje jasna poruka građanima da je Europska unija funkcionalna zajednica.